Ljubitelji povijesti u Stonu imaju itekako posla, a jedna od važnijih destinacija je i lapidari. Više od 70 predmeta, od kojih neki datiraju iz vremena Rimskog carstva, izloženo je u prizemlju nekadašnje biskupske palače, u koju su zavirile i naše kamere. Kameni ulomci, kaleži, križevi, zavjetni darovi i drugi vrijedni pronalasci ovoga kraja prije nekoliko godina napokon su spojeni u ovu povijesnu i turistički itekako atraktivnu priču. Lapidari u Stonu najviše možete vidjeti kamene ostatke crkava koji su pronađeni u okolici Stona, u biti na području staroga Stona koji se nalazi u Stonskom polju. Ston kakav danas poznajemo izrađen je tek u 14. stoljeću dolaskom Dubrovačke republike, a ovo je ipak nešto malo starije. Od ostaloga možete vidjeti zlato, staro zavjetno zlato, staro zlato koje su upotrebljavali u liturgijskim svrhama i nešto najvrijednije, to je naš križ sa ostacima drva i moći bičeva Ane Kristova. Kakav je to križ i zašto je on nešto najvrijednije? Križ je najvrijedniji zato što ima jednu priču iza sebe, a ta priča seže daleko u 16. stoljeće kada je Ston bio biskupsko središte. U Stonu je tada stolovao biskup Bonifacije de Stefanis, on je inače rodom sa Lopuda. 12 godina je bio kustos Svete zemlje i u jednom od pohoda u Palestinu zapravo donio nam je te moći i ostatak drva Svetoga križa koji ćete moći pogledati. Spomenuli smo što je najvrijednije u lapidariju, a što je najstarije? Najstarija je naša freska iz crkve Svete Marije Magdaljene koja datira još u 6. stoljeće, a prikaziva ljušturu ribe. Nažalost, djelomično je oštećena, ali ona je sačuvani dio izuzetne vrijednosti. Ipak najpopularnije je zlato, kojeg u stonskom lapidariju ima u izobilju. Jel se posjetiteljice više raspamete na ovo nego posjetitelji ili podjednako? Posjetiteljice definitivno. One prvo što vide kad uđu u lapidare vide ovo zlato i interesira ih i u biti ima nekih stvari koje su onako malo specifičnije za Ston. Ima tu nekakvih lijepih priča koje bi se dale pričati. Neko zlato se nosilo u određena vremena, pa tako ove naušnice ovdje koje vidite, one su u biti u dva sloja. Prvi sloj se nosio svaki dan, a donji dio bi se dodavao samo za vrijeme misnih slavlja. Zlato je tada išlo na ljude i na kipove, a lapidar je dokumentirao brojne detalje koji svjedoče o nekadašnjim običajima. Zavjetne krune nosile su se na kipu Gospe u vrijeme, zapravo 15.8. na vrijeme štovanja Velike Gospe u Stonu. Tada je išla zavjetna procesija iz Stona prema crkvi Marije Velike, odnosno crkvi Gospe Odlužina u Stonu poznate. Išla je procesija, to su bile zavjetne procesije gdje su žene hodale bose ako su se za nešto zavjetovale i na kipove tih gospi stavljale su se te krune. Iako otvoren prije tek 4 godine, lapidari već privlači veliki broj ljubitelja povijesti. A u narednim se sezonama, kažu, namjeravaju dodatno nametnuti kao pravo mjesto za umjetnost iz nekih pradavnih vremena.